Što je alergijski vaskulitis? Alergijski vaskulitis je neobična alergijska reakcija u kojoj se upale krvne žile u blizini kože, što dovodi do razvoja mrlje, nadražene kože. Najčešće se doživljava kao reakcija na lijekove, iako neki alergeni također mogu uzrokovati takvu reakciju, a obično se pojavljuje kod osoba starijih od 15 godina s povješću alergija ili astme. Liječenje uključuje davanje protupajnih lijekova kako bi pacijent bio ugodniji i omogućio pacijentu da se oporavi. Kod alergijskog vaskulitisa, također poznato kao Čurg-Strausov sindrom, u malim krvnim žilama javlja se reakcija na lijek ili drugu tvar, što uzrokuje iritaciju i rupturu. Pacijentova koža može razviti tamno ljubičaste mrlje, osip, plikove i otvorene rane. Često je zahvaćena koža na rukama i rukama, što stanje čini vrlo vidljivim. Pacijent može osjetiti svrab i nelagodu. Pronalaženje onoga što je uzrokovalo alergijski vaskuliti svažanje dio liječenja, tako da se izloženost pacijenta može zaustaviti prekidom uzimanja lijeka ili dijetetskog uzroka. Ako je upala teška, protupalni lijekovi pomoći će pacijentu da se osjeća ugodnije, a tematske kreme za kožu mogu ublažiti boli svrab. Tijekom vremena, koža pacijenta bi trebala biti prirodno jasna sve dok se ne bi ponovila izloženost. Blagi ožiljci mogu se dogoditi ako se pacijent ogrebotine na otvorenim ranama i mijehurićima, ali inače bi se koža trebala dobro zarastati. Osobe s povješću alergijskih reakcija trebale bi ih razgovarati sa svojim liječnicima prije nego prihvate novi lijek na recept. Ako ljudi primijete reakcije kože ili druge nuspojave tijekom uzimanja novih lijekova, preporučljivo je kontaktirati liječnika kako bi se vidjelo trebali lijek promijeniti ili prilagoditi. Lijekovi i reakcije mogu se zabilježiti u dijagramu pacijenta kako bi se izbjegli budući slučajevi alergijskih reakcija i održali pacijenta sigurnim od komplikacija poput alergijskog vaskulitisa. Ova komplikacija je relativno rijetka i može zahtijevati pozornost dermatologa da potvrdi dijagnozu i razvije odgovarajući plan liječenja. Ljudi zabrinuti zbog neuglednog iskustva upaljene, nadražene kože mogu zahtijevati kreme za kožu da izglade izgled kože i mogu koristiti trikove skrivanja kao što su dugi rukavi kako bi se smanjila vidljivost kože. Pojedinci s obiteljskom anamnezom alergijskih reakcija, uključujući kožna stanja, možda žele posebno paziti pri uzimanju lijekova jer mogu biti pod povećanim rizikom od tipičnih neobičnih reakcija kao što je alergijski vaskulitis